Bogatim repertoarom tradicionalnih igara i pjesme, veliki broj kulturno-umjetničkih društava iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Srbije počastilo je mnogobrojnu publiku u Centru za kulturu, gdje je upriličena druga smotra folklora Lukavac 2019 Gradskog kulturno-umjetničkog društva Lukavac. Dio svog repertoara pokazali su defile u ulicama grada, kojim su upravo tradicijom koja ne smije pasti u zaborav čestitali rođendan općine Lukavac. Smotra je dakle upriličena u povodu obilježavanja dana općine i nosila je simboličan naziv Mom voljenom gradu. Organizatori su zadovoljni, baš kao i gosti, odnosno kulturno-umjetnička društva koja pored čuvanja tradicije u svoja krila okupljaju mlade da zajednički stvaraju bolju i perspektivniju Bosnu i Hercegovinu. Moje srce je prepuno danas, stvarno. Za rođendan našem gradu uraditi nešto ovako je nešto prelijepo. Mladost, spoj mladosti i iskustva je tu. Drago mi je što su se svi gosti odazvali, što nas je vrijeme proslužilo za ovaj naš defile koji prošetajući kroz Lukavac grad i što je večeras sala prepuna. Drago mi je što su svi članovi Gradskog kulturno-umjetničkog društva ovom prilikom se predstavili, počevši od najmlađih do najstarijih naših članica, članice sekcije gastro ponude i članice kućne radinosti koje su ovom prilikom izložile svoje radove da pokažu šta to kulturno-umjetničko društvo Lukavac grad radi i čime se sve bavim. Nije nam prvi puta da boravimo u Lukavcu, ovo je naš treći gostovanje ovdje. Pa vjerujte, svaka smotra je na svoj način prelijepa i svog razloga što na jednom mjestu bude jedna prelijepa mladost koja pokazuje svoje znanje i svoje interesovanje da sačuva našu staru baštinu, naše igre od zaborava. Čast mi je zadovoljstvo da budemo danas dio ovog programa, ove manifestacije. Zahvaljujem se na gostoprimstvu i također na pozivu. Pa naš cilj rada našeg kulturno-umjetničkog društva jeste da pokušamo očuvati tradiciju naših naroda sa ovih prostora, kako same sjeveroistočne Bosne, odakle mi datiramo, tako i šire, misleći na cijelu državu Bosnu i Hercegovinu. Jedna velika ljubav prema folkloru, prema toj tradiciji, našim običajima koji ne smijemo ni u kom slučaju ni zapostaviti, a kamoli zaboraviti. Nažalost, danas smo svjedoci gdje omladina odlazi, mlada populacija napušta za nekom boljom egzistencijom, ljepšim životom. Kako će ovo na kraju sve ispast, ne znam, ali mi je želja i volja da radim s mladim ljudima, da prenosim neko znanje iz same tradicije koju nastojim da njegujem, da poštujem. Kultura izgleda na nekom tamo začelju kad je svijest u pitanju naših vladajućih struktura i bojim se da u neko dogledno vrijeme da ne iščezne i zato se ja trudim svim srcem i borim da mi opstanemo, da ne damo naše, da je to jednostavno dio nas, ta tradicija i sve ostalo. Drugi put smo u Lukavcu ovako na festivalu, ali ovo je prvi puta u organizaciji Gradskog kulturno-umjetničkog društva i također želim da se zahvalim organizatorima na pozivu, na srdačnom dočeku i na odličnoj organizaciji. Ovo što smo sada u ovom prvom dijelu vidjeli i sad nadam se da ćemo opravdati povjerenje organizatora i na ovoj bini gdje će se predstaviti naši članovi. Već 70 i nešto godina postojimo, trenutno brojimo nešto oko 150 članova, raspoređenih nekoliko različitih sekcija, od čega je svakako najbrojnija i najaktivnija ova folklorna sekcija, tako da ćemo i večeras predstaviti se sa jednom veselom turskom igrom. Nadam se da će publika biti zadovoljna, a što se tiče, kako rekao što je rođendan grada i dan općine, želim da čestitam u svoje lično ime i u ime svih mještana iz Brke, gradu Lukavcu, i prelijepo je zaista, ovdje osjeti se divna atmosfera, ima još, kako sam čuli od organizatora, još mnogo aktivnosti večeras osim ove smotre folklora. Došla sam da uveličam jer sam dio toga i u svakom slučaju sve ovo treba podržati. Omladina nam je, nažalost, što kažu, u okruženji smo gdje ima svakakvih poruka i onoga što ne valja i što nije u redu. I blago roditelju koji ima dijete u ovakvim organizacijama, odnosno u ovakvim društvima. Znači, ta djeca su zbrinuta, nisu na ulici, druže se, ne razmišljaju ni o politici, ni o dnevnim problemima. Njima je lijepo i to treba podržati. I zbilja kažem, ovo je jedna velika blagodat. Pored vjere, što sam iskreni, što kažu, vjera je broj jedan,
s vjerom je čovjek bogatiji, ljepši, lakše podnosi sve nedaće, sva iskušenja. Bez vjere čovjek je izgubljen, očajan, uvijek traži krivca na drugoj strani, nikad nije u stanju da sam sebe na neki način analizira i vidi gdje je njegova greška, pa je potonuo. Znači, sve su tu predispozicije za jedan ugodan, lijep život i lijepu mladost. Pored sekcije Kućna radinost, gastro sekcija je također dala svoj doprinos, počastivši učesnike smotre finim bosansko-hercegovačkim tradicionalnim slatkim i slanim specijalitetima na druženju koje je upriličeno u restoranu Kultura i koje je trajalo do kasnu noć.